Idemo sada u Đurđevac, ondje upravo traje fešta u povodu dolaska generala Mladena Markača. Na izravnoj vezi kolegica Andrijana Gregur. Andrijana, kako ondje protječe slavlje? Slavlje protječe u veselom tonu ovdje na pozornici na Trgu Svetoga Jurija. Izmjenjuju se brojni izvođači, pjevači, kulturno-umjetnička društva. I sam general Markač prije sat vremena stao je na ovu pozornicu i prvi puta se uživo nakon povratka iz Haga obratio svojim dragim Đurđevčanima. Rekao je da je sretan što je ponovo u gradu svoga djetinjstva. Održao je nadahnut govor, istaknuo je da se sjeća svog cijelog ratnog puta, da se sjeća vremena provedenog u Hagu, ali da ima razloga za slavlje, da ovakav doček zapravo ovdje u svom rodnom Đurđevcu i nije očekivao. Evo što smo zabilježili. Svi su čuli za generala Picoka, a vama je poznato, dragi prijatelji, da kada se netko rodi u Đurđevcu, da za nave ima nadimak Picok. Bilo mi je teško, a još teže mi je bilo kada sam riječi i te zle riječi slušao od jednog malog dijela naše hrvatskih ljudi. Oni su na silu željeli proglasiti hrvatsku oružanu silu za zločinačku silu. Bilo mi je tada jako teško. Međutim, nakon pobjede u Den Hagu, ti ljudi će uvijek nositi mrlju na svojem imenu, duša će im ostati prazna i bit će ih sram. Andrijana, čuli smo u Zadru da se general Gotovina namjerava zasluženo odmoriti. Kakvi su planovi generala Markača? General Markač rekao je da će neko vrijeme provesti sa svojom obitelji ovdje u Đurđevcu s kojima je zapravo odrastao, da će prošetati uz voljenu rijeku Dravu, a s obzirom da voli lov, sigurno će neko vrijeme provesti i sa svojim lovcima.